Evo nas na trećem primjeru linearnih jednadžbi s jednom nepoznanicom. Linearne jednadžbe znaju doći u različitim oblicima. Znaju biti jednostavnije i složenije. Ako se nepoznanice nalaze na različitim stranama jednadžbe, kao što je recimo ovdje slučaj, vidimo da 8x nalazi se s lijeve strane, pa onda imamo 7x nalazi se s desne strane, mi ne znamo x, no nalaze se s različitim stranama. Kada se to dešava, potrebno je nepoznanice smjestiti na jednu stranu, a sve ostale brojeve na drugu stranu jednadžbe. Pri tome moramo voditi računa da brojevi koji mijenjaju strane, mijenjaju i predznak. Pa znači to će ići otprilike ovako. Znači 8x, mi ne znamo koliko je to, mi ne znamo ovaj x koliko je, pa će to ostati na lijevoj strani, 8x. Isto tako zgodno je da si podcrtate nepoznanice, znači to nam je nepoznato i ovo mi je nepoznato. Znači to jedno i drugo mora biti s lijeve strane. Sad, 7x mora ići, se nalazi na desnoj strani i prelazi na lijevu stranu. Kada prelazi na lijevu stranu mijenja predznak, pa će biti minus 7x. Vidite, promijenio je predznak broj. Sada, s desne svi ostali brojevi idu na desnu stranu. Broj 3 se već nalazi na desnoj strani, pa ga samo prepisujemo, ali minus 5 se nalazi na lijevoj strani i prelazi na desnu, pa mijenja predznak, pa će biti plus 5. Znači, kada imate ovakvu situaciju da se nepoznanice nalaze i na lijevoj i na desnoj strani, vaš je zadatak da ih rasporedite. Na lijevu stranu obično stavljamo nepoznanice, a na desnu poznate brojeve. Pazite, kada nešto mijenja stranu, mijenja i predznak. Sad kada smo rasporedili strane, sredimo te strane. 8x minus 7x je 1x, ali taj 1 ne pišemo, nego samo napišemo x jednako. 3 plus 5 je 8. Možemo napraviti i provjeru da vidimo jesmo li dobro izračunali. Znači provjeru već smo prije rekli, znači da umjesto x-a, što dobili smo rješenje da je 8, znači pišemo broj 8. Znači 8 puta x. Nećemo pisati x, nego ćemo pisati 8 minus 5 i jednako. Znači ova lijeva strana mora biti jednaka desnoj, a na desnoj strani pišemo 7 puta x, ali nećemo pisati x, znamo, izračunali smo da je x 8 plus 3. Ako smo dobro izračunali, lijeva strana će biti jednaka desnoj. 8 puta 8 je 64 minus 5. Jednako. 7 puta 8 je 56 plus 3. 64 minus 5 je 59. A 56 plus 3 je 59. Znači vidimo da je lijeva strana jednaka desnoj, znači da smo dobili točno rješenje. Idemo pogledati još jedan primjer. Znači zadana je linearna jednadžba koja glasi ovako: 4x minus 40 plus 3x jednako 2x plus 5. Ako na vam je lakše, podcrtajte si nepoznanice, znači to su svi brojevi koji, znači nepoznanica u sebe može imati koeficijent. Brojevi koji množe nepoznanice nazivaju se koeficijenti, znači to smo sve zabilježili i svi ti brojevi idu na lijevu stranu, znači 4x je već na lijevoj strani, ostaje na lijevoj strani. 3x se nalazi na lijevoj strani i ostaje na lijevoj strani, pa mu prepisujem plus 3x. 2x se nalazi na desnoj strani, a mora preći na lijevu, pa
pa mu onda mijenjamo predznak. Više neće biti pozitivan nego negativan. Jako pazite na to. Jednako. Evo sada smo nepoznanice stavili na lijevu stranu, a sve ostale brojeve stavljamo na desnu. Na desnoj strani nam se nalazi 5, pa i ostaje. Ostao je još broj minus 40 koji se nalazi na lijevoj strani, ali ga prebacujemo na desnu stranu, pa će biti plus 40. Sredimo strane. 4x plus 3x, to je 7x, i minus 2x je 5x, jednako. 5 plus 40 je 45. Evo sad smo došli do primjera kojeg smo radili u prethodnoj video lekciji, znači da oslobodimo, da dobijemo koliko je 1x, sve ćemo podijeliti sa 5. 5x podijeljeno 5 je 1x, no taj 1 ne pišemo, nego samo napišemo x, jednako. 45 podijeljeno 5 je 9. Znači rješenje linearne jednačine je 9. Možemo napraviti i provjeru. Znači, provjera se radi tako da umjesto x-a ćemo svuda pisati 9. Pa znači 4 puta 9 minus 40 plus 3 puta 9. Rezultat ove strane mora biti jednak rezultatu desne strane. 2 puta 9 plus 5. Idemo srediti strane. 4 puta 9 je 36 minus 40 plus 27. Jednako. 2 puta 9 je 18 plus 5. Idemo riješiti ovu stranu. 36 minus 40 je minus 4, minus 4 plus 27 je 23. Jednako 18 plus 5 je 23. Znači vidimo da je lijeva strana jednaka desnoj i da je rješenje dobro izračunato.